Ali je vama normalno da se ravnatelj vojne sigurnosne agencije smijeni preko medija? Dakle, stiglo je priopćenje vrhovnog zapovjednika. Dakle, ovako, stiglo je priopćenje kada je supotpisatelj takve odluke koje je po zakonu premijer nalazi iznad zemlje i nisu razgovarali uopće o toj temi, nego čovjek izašao pred medije i smijenio ravnatelja. Dakle, to normalno? Se tako rješavaju problemi unutar vojno-sigurnosnog sustava? Ne. Gospodine Banožić, kad ste vi doznali za probleme u vojno-obavještajnoj agenciji s obzirom da su prvi problemi u medijima bili u srpnju, a smjena je uslijedila dva mjeseca kasnije? Kad ste vi prvi nakon put natpisa, doznali? Nakon natpisa u medijima. I vama znači, je to bilo normalno stanje? Ne, isto tako sam zatražio od ravnatelja vojno-sigurnosne agencije da mi pojasni o čemu je riječ. Postoje nam paper koji sam dobio u tom trenutku koji nije ukazivalo na nikakve milijonske štete, ali u tom trenu već je Ured za vijeća za nacionalnu sigurnost pokrenio svoje procedure i oni se bave s tim. Ja ne nadziram niti rad vijeća Ureda za nacionalnu sigurnost, isto tako niti rad svoje temeljnog zakona. Dobro. Vlade počinio